I mladi su sigurno orijentirani na budućnost i svatko od vas sigurno gleda da optimistično i uspješno svoj život ostvari. Vi ste u Njemačkoj kao Hrvati i kao Hrvati budite ponosni ovdje u Njemačkoj, ali ne zaboravite isto tako i svoje hrvatstvo. Na ovaj način, pokazujući bogatstvo kulture i tradicije svojeg naroda. Pitam se ja šta bi mi, posebice ova starija generacija u inozemstvu ovdje, da nemamo naših otaca svećenika, časnih sestara i njihovih suradnika. Jedno reći da nemamo misija. Pitam se kad dođe nedjelja ili neki blagdan, kud bi mi onda? Poznajući nas Hrvate kakvi smo, sigurno mi dok čujemo negdje crkveno zvono, mi bi otišli tamo. I ovdje u Njemačkoj, eto naučili smo malo i taj njemački. Thank you.
I običajima ljudi Dalmatinske Zagore. Kolo obiluje plesnim koracima i figurama, karakterističnim za dinarsku.